Čast baš na svjetski dan turizma i na dan škole da se svečano otvori ovaj novi školski objekt koji je počeo sa radom naravno sa početkom školske godine i ovo je sad, ako dobro brojim, peta škola koju otvaramo u zadnjih nekoliko tjedana od kad je počela školska godina. Radi se o, kao što ste čuli, o suvremenoj školi koja će odgovoriti svim izazovima današnjeg vremena vezano za obrazovanje. Moram priznati da je proces oko obnove, odnosno rekonstrukcije, odnosno adaptacije ove škole na ovoj lokaciji, na Botićevom trgu, trajao dosta dugo. Počeo je cijeli proces čak i 2018. godine, kad govorimo o izvođenju radova. Međutim, izvođač tih radova je otišao u stečaj, odrađen je samo dio posla i bilo je potrebno iz početka zapravo krenuti cijeli proces i završiti ove radove. Oni su uvedeni u posao negdje polovicom prošle godine, tako da mi je drago da je ova cijela epopeja završila, posebice imajući na umu gdje se sve hotelijersko-turistička škola do sada selila u svojoj povijesti, to je, ja ne znam, 27. lokacija na kraju na kojoj ćete biti, tako da jedan, ali vjerujem i očekujem da će biti trajna lokacija, da ćete konačno naći svoj adekvatni dom na ovoj lokaciji, što naravno učenici i nastavnici i drugi zaposlenici ove škole apsolutno zaslužuju.